O, ljud moj, šta ima, šta se radi? Šta ti jebo, šta do, oj. Sad nabijem ovom nopcom u nos. Šta je sad? Ej, vi glupo, kako me pogodi majmune? Evo joj im, šta pogodi? Kako me, ma ne, vi govnete, a ljudi moji pa... Na seri govne, ljud moj, koji broj bude ovdje na ovom, toliko mora biti 1000 lajkova. Evo ga, znači 4000 lajkova na ovom. Znači sad i odmah. Znači sad i odmah, dobro ste ga čuli, a dobro ste me čuli. Uglavnom, braćo i sestre, veliki pozdrav svima, dobrodošli u novi klip danas. Danas ćemo da igramo ni manje, a boga mi ni više nego... Šta ti je, Bajpe? Skrivače, majmune, skrivače. Tako je, braćo moja, znači igramo skrivača danas, tako da ono, jesi ti spreman, Impe? Da li si ti spreman? Ej, da, ne igramo na bilo kakvoj mapi, braćo moja, nego igramo skrivača u bolnici. Znači, bukvalno... S bolesnicima sa Šone to igramo, ono biće zajebano. Šta ti je, budaloba, šta ti je? Ej, slušaj ovo, vidim ovako. Taktika baklava, ja ću te, mislim ja ću te tražim taktikom baklavom, ti ćeš me nevjerojatno taktikom ušti. Dobro, pa taktika uštipak ili taktika baklava. Slušaj ovo, Impe, ja mislim da ćeš, mislim, pazi, ja možda mogu igrat taktiku pička. Mislim, razumiješ, ono, zašto kad se... E, tu ti je najbolje, zato što ti prija uz tvoje, Jel to neko prozivanje ili nešto? Nije, nismo se razumijeli. Moram da promijenim tim da ti mene ne bi vidio čisto onako. I dobro, upravo si, dobro si sjetio majmune onaj jedan, aj minjaj tim odmah. Okej, promijenili smo timove i sad konačno možemo da počnemo. Nisi to lijepo rekao, nisi to, trebao se reći, okej, hajde sad nešto. Dobro, de, aj koncentriš se, Bajimpe, nemoj meni. Koncentrisao se, evo, koncentracija, žmiri. Tu uz banderu i žmiri, braćo moja, znači idemo u... Šta hoćeš? Ništa. Ljudi moji, ako nešto, mislim, razumiješ, ako ne budete čuli Impeta kroz koji minut, znači mogu bi Impe i pješnice malo, ali o tom potom. Uglavnom, braćo moje, inače ovdje su ovakva svjetla, tako da razumiješ, ne do mene, već razumiješ do svjetla. Okej, mapa je prebrutalno odrađena odmah na početku, da kažem, i sviđam se, stvarom se sviđa, ne tu priče, ne za jebancije, samo da Šone vidi gdje bi mogao da se zašteka, a da ga, šta, da ga Impe ne pronađe. Logično, hashtag srce, hashtag Šone pipa, hajde. Hashtag Impe pičak, ajmo, stan sad, ne vezi, braćo moja, zaštekaj se. Ti si pipak, majmune, znači hashtag Šone pipak. Slušaj, možeš početi, Burazar, možeš ozbiljno. Ja tamo ću da krenim. Joj, nešto sam, nisam, uglavnom, braćo moja, kao što vidite. Vidi, stani, majmune, nemoj da pričaš ti u svoj epizod, znači, bit će hintovi, ja ću te pitati hint, ti mi kažeš, napravi u prizemlju sam drugi sprat, treći četvrti. Može, ali nisam brojio spratove, mislim da sam... Hashtag beton. I slušaj, ćeš odmah jedan hint. Neću. U bolnici. Šta sam dao? Nije ti govna. Dao sam već hint, rekao sam nisam brojao spratove, tako da nije sigurno u prizemlju. To je to. Pa to ti je to, pa ne, pa mislim, razumiješ i tu. Moraš biti pametan koji, ajde. Pa bravo. Mada sudići po tebi, razumiješ, i ono ko te imalo zna, rekao bi da nisi pametan, ali ne vezi, ko da sam ja pametan, pa jel tako... Sam da pozdravim posljednjih 5 ljudi koji smo zapratili na Instagramu, dok Impe brat nađe, mada neće naći. Pozdrav za Filipa, pozdrav za Eminu, pozdrav za Stojčevića, pozdrav za Amara, pozdrav za Luku, mislim da sam pozdravio više od 5 ljudi i... Okej, idemo dalje, nikom ništa nije jasno, braćo moja, vjerujte vi meni, ako vama sad nešto nije jasno, meni nije jasnije, još više jesam. Bio si tu u toj prostoriji gdje sam ja, eto, sve ti je jasno, sad je potrebno samo da se vratiš iz prostorije u prostoriju, braćo moja, vidjeli ste da sam ja, hashtag Šone pro dolu u komentaru. Čekaj, stan, šta, bio sam u prostoriji, mislim na spratu ili sam... Bio si u sobi toj. Uglavnom, braćo, Šone je pro u skrivačima, tako da sad svi hashtag Šone pro... U sobi si bio, druže. A nisi ti pro u skrivačima, nek sam ja pro u konju u gledanju. Pa ne, ti si, dobro, pro konj jesi ja u gledanju, naravno, ali nema veze, braćo moja, idemo samo hrabro. Čekaj, gdje sam ja bio sad nekontan? Ne znam, brat moj, ako do duše ti izbiju učita u ovoj bolnici, mislim, ono, prvi, dobro je čučno sam opet, znači, Šone, čuti, Šone, međede, jedan, šuti, konju, hajde Impe, brate, imaš još 10 sekundi da me nađeš, ukoliko mene... 10 pa šta da te radim? Nemoj biti govno. Nemoj ti biti govno, pa nemoj... Čekaj, daj mi još 15 sekundi, ba, reti. Aj, dobro, do 20 ću te pustiti, eto, jel u redu? U redu, do 20, ma ne može, ljudi, na nešti tajminka, znači 3, 2, 1, to je to, braćo moje, dođu vam na drugi sprat, mislim da sam drugi sprat. Šta na drugi? Evo, ajde vam. Okej, joj, jesu ružna ova svjetla, brate moj. Mada, mislim, bolnica je perfektno odrađena, nema tu šta, braćo moje, znači, stvarno su ljudi odradili, svaka je čast. Je li ovo drugi sprat? Joj, kurac, pa ili sam na prvom ili sam na drugom, nisam, gdje dođu vam? Čekaj, evo me, odi vamo, Šone je bio ni manje ni više nego uštekan ovdje, braćo. A nisam ni bio ovdje, ne. Osim vićeš u klipom konju onaj jedan. Ne vezi, braćo, sad je vrijeme da Šone traži, i vrijeme za drugu partiju. Idemo, braćo moja, idemo 5, 10, čuti konju, 1, 15, 20, 20, ma neću ja brojati ništa, nema potrebe za brojanjem, razumiješ? Još jednom, braćo, da kažem, obavezno me zapratite na Instagramu i lajkujte ovaj video ukoliko niste, naravno, subscribeujte se na ovaj kanal i posjetite, brate, Impeta, znači, razumiješ, šta je govna jednoba, nemoj me smarat, konju, 1, uglavnom, je se zašteko, reciti men kad se zaštekaš pa da ja krenim ko čovjek, razumiješ? To lagano, da mi reci, čuješ ti ovo, znači Begi, Šone svira klavir ovdje, razumiješ? Ne čujem, ništa ne čujem. U redu, znači, može odmah jedan hint, ako ti nije šta? Može. Znači, šta može? Pa Jess? U bolnici. Dobro, znači opet podjebavanje, u redu, nije nikakav problem. A vidi, mogu sad tebe reći u garaži? Ne, ma u redu, Ima garaža, tamo vidio sam, rekao, kon tamo. Slušaj, nije frka, nije problem, idemo, samo jako... Mislim da ću... Ništa. Impe misli da će ustra, braćo moje, u ovom klipu. Ako vam šta to znači, pa eto, čisto da znate informaciju. Pa izvim, brat moj, ja sam morao reći ljudima šta je u pitanju. Ali nije isključivo da se i Šone neće usrati u ovom videu. Tako da, o tom potom, 1-1, jer se ovo ti bio ovdje, Šupčino, nisi. 100% jesam, 100%. Jem dao jedan hint odmah, znači moraš... Hajde, daću ti jedan hint, ti si mene rekao kao... Hint, bio si u mojoj prostoriji, jel' tako? Ja. Evo, tebi hint nisi bio u mojoj prostoriji. Ja vem te ustav, opet mi podjebaviš, nemoj me podjebavati konju, jedan, već me reci gdje si. Jesi skroz dole negdje, jel' gore, gdje si? U sredini? Gore sam, više. Znao sam. Impe, slušaj me sad, Impe. Oj. De budalo, igraj malo, igraj da te čujem. Znači igraj da te čujem. Šta hoš da igram? Pa igraj nešto. Fudbala, rukometa, košarke. Ne znam, bolan, gdje igraj neki ples, nešto baci, razumiješ? Aha, pa tako konju reci, evo ga, ovenko. Ček. Gdje? Ništa, staj. Aha, čuo sam. Ljudi moji, on je se ušteko, vjerovali vi ili ne, ovdje neće. Šuti. Na krovu je, braćo moja, na krovu je. Stani, evo ti još jednom. Čuješ? Ljudi moji, ispod mene. Čuješ ti mene? Koliko imam još vremena, Impe? Još samo 10 sekundi. Da, nemoj me jebava 10 sekundi, stani bolan. Vidi ovo, ne mogu proći, ne znam, ljudi, dođu do njeg. Ja vidim, ti si iznad mene. Vidi, haj stepenicama. Kakvim stepenicama, evi što ja stepenicama. Evo me na stepenca. Dođe vam. Jebim te u usta, nisam ni vidio za ovo. A da, jebi se, brate mu. Vidi. Vidi gore kako je zanimljivo, gledaj sad ovo. Još gore, pa ti nisi normalno. Evo, ovdje sam bio unutra. Jako, znaš kada ti našu? Prejako mjesto. Jebim te u usta, vićeš za ovo. Ne vezi, braćo, idemo u treću i ujednom posljednju partiju za ovaj klip. Let's go. Impe, da li si spreman? Brat moj, moja braća. Uglavnom, braćo moja, sad je noć, znači noć je tu, razumiješ, Impe žmiri, nema priče, nema zajebancije. Šta je sad? Ti pokušaj udarit pikeksom. Joj, imam neku ideju, što? Pokušaj. Ne mogu. Ne veze, braćo moja, šta bude i bit će. Ajde, ne gledaj ovamo, znači nemoj da si gledao. Nemoj da si gledao, imaš one ideje. O, braćo moje, da li se možemo ovdje? Šta si to uradio ima? Nemoj gledaš, alo, čituješ šupak. Ja, jesu napravila ovog ono, ne mogu ni čitovat. To je to, braćo moje, to je to, Šone će da se zašteka, pa vjerovali vi ili ne. Op, ovdje. Možeš da počneš. Evo ovdje ćeš onaj da se, znači, zašteka, tako da, nemoj s***. Impe, burazeru, jel me tražiš, a? Šta je konjeran? Šta je? Bolje mi ne ide, ja ne znam, bravo, sad čast slušaj, uglavnom reći ti da je, razumiješ, ovdje stvarno dosta ima svjetlosti, znači oko mene, tako da, da, nemoj opet svirat impe, nemoj, namjerno to. Ne, Digona, mami, ne, pa slučajno naješu konje. Nemoj slučajno, ba ne, nemoj slučajno. Šta čujem? Šta čujem? Vidio. Ne seri. Pa nemoj ti srat, pa šit kako stomak boli. Da vratim. Aha, pa ovdje su ove lampe, ove svjetlje ulične. Jesi napolj, da mi reci? Nisam, unutra sam, burazor. Joj, vrelo, joj. Stan, da nisam čuo u garažu ovamo. Joj, vrelo. Nemoj, impe sinek, bolan, ne možeš ti mene naći kad ti hoćeš, bolan, pa jesi ti lud. Stan, pa svjetlo je svugdje, ne kontam što. Joj, vrelo. Svugdje je svjetlo. Evo, ovdje baš bijelo, ono, svjetlo. Moj brate, gdje si bio tako blizu, a tako daleko, bio si prije, pa 10 sekundi, znači, bukvalno si ispred mene bio, eto. Jao, a ja slijepo napolju. Eto. Ne seri. Eto, a gdje sam ti da? O, jesi jako, brate moj, gdje čuš? Mo ne, hljeba. Ozbiljno. Mo jok, ba da sam, da lupam. Ne, jako mjesto. Gdje uđi? Uglavnom ne vezi, ma nemam šta ulazit bio sam. Ali nisi mi trebao reći da je svijetlo. Pa jebi ga, ne vezi. Uglavnom, braće, ukoliko ste uživali u ovom klipu, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na ovaj kanal, ukoliko niste, zapratite brate Impeta i veliki podrška. Vidimo se i čujemo uskoro. Boj!